itekako je jasno. Domovinski pokret, inače, što je komunicirao kad je bio oporba, komunicira neke stvari i danas. Onda smo rekli da je neprihvatljivo, da je zapravo domovinskom pokretu na prvom mjestu sigurnost hrvatske države, hrvatskih građana koji žive u njoj, da je to prvenstveno nama nit i vodilja našeg političkog djelovanja. I tada smo bili protiv dovođenja Ukrajinaca u Hrvatsku na obuku. Zašto smo bili protiv? Pa prvo, iz jednih tehničkih razloga. Hrvatska nema mogućnost, nije Hrvatska, Njemačka ili Velika Britanija članice NATO-a koje su velike, koje imaju i kapacitet da prime takve ljude i da obučavaju takve ljude. Pa vidite sad da se postavlja pitanje koje će biti riješeno do nove godine, da mi naše ročnike koji će služiti vojni rok, koji će se uvesti od prvim, da mi nemamo kapacitet da ove generacije koje izmakle su vojnom roku, da ih pozovemo sve i da ih obučimo. Bar dva mjeseca koliko će biti uveden vojni rok, vjerojatno, jer još nije došao u saborsku proceduru taj zakon. Ali iz medija možemo, koliko smo čuli, da je dva mjeseca. A mi smo tada govorili, stavljamo si metu na čelo, mala smo država, članica NATO-a. Naravno da trebamo u svojom skladu i mogućnostima pomagati Ukrajini koja je brutalna agresija izvršena na nju. Imali smo mnoge prijedloge, ne bih se sad htio vraćati što smo govorili kad je se dogodilo drugi dan agresija Rusije na Ukrajinu, ali tad smo govorili da mi nemamo kapacitet i da mi se moramo okrenuti svome narodu, obučavati naše mladiće da budu sposobni u slučaju bilo kakvog rata u budućnosti da imamo obučene mlade ljude da mogu braniti ovu državu. I drugo, da ti mladi ljudi kad prođu vojni rok mogu se uključiti u civilnu zaštitu i kad su elementarne nepogode poput kiše, poput potresa, da možete podići pričuvu i da imate pričuvu. To smo govorili tada, to mislim i sada. Ali, ovdje se radi da desetak instruktora, hrvatskih instruktora, ode u Njemačku i obučava ukrajinske vojnike. Ne, mi protiv toga nemamo ništa. Jer hrvatski vojnik je i danas na Kosovu. I u drugim misijama je bilo. Pa ja znam dečke koji su bili po Iraku. Otimali su se ko će otići u misiju, jer to im donosi i njima nešto na plaći. Nije isto u Njemačkoj obučavati ukrajinskog vojnika, ili da šaljemo, na primjer, naše instruktore u Ukrajinu da obučavaju. Vjerujte da ih šaljemo u Ukrajinu, domovinski pokret bi bio protiv. Ali ako šaljemo naših 10-15 instruktora, časnika, dočasnika, ako ih šaljemo u Njemačku, onda ne vidimo razlog zašto ne bi mogli naši vojnici otići u Njemačku, jer su sad u ovom trenu i na Kosovu. Koja razlika? Nema razlike. Znači, nije vam prihvatljiva ova argumentacija predsjednika Milanovića da na taj način bi se Hrvatska uključila, odnosno vojska bi se uključila u taj vojni sukob. Smatrate da nema opasnosti za Hrvatsku? Za ove instruktore, da ode 10 instruktora, 15 instruktora, da ode u Njemačku, u zemlju koja je članica Europske unije, a mi smo članica NATO-a. Rekao sam vam da hrvatski vojnik je danas na Kosovu. Znači, onda se može postaviti pitanje ili treba hrvatski vojnik biti na Kosovu ili trebamo svoju vojsku povući iz bilo kojih mirovnih misija ili obuka, kao što smo radili u Iraku, obučavali iračke snage da mogu čuvati svoju zemlju kad se povuče NATO iz Iraka. Znači, onda tako možemo gledati da ne možemo učestvovati nigdje. Ali onda se postavlja ključno pitanje. Jesmo mi lojalan partner NATO-a kao hrvatska država? Mi jesmo mala država, ali u svojim granicama moramo učestvovati gdje treba u NATO-u sa svojim mogućnostima. Siguran sam da nismo bili u mogućnosti primati na tisuće ovdje u hrvatsku državu i obučavati. Da to nismo bili spremni tada. Ali 10-15 instruktora naših dečki, dočasnika i časnika poslati u Njemačku da obučavaju, ne vidimo problem tu nikakav. Znači, ako to dođe u Sabor, vi ćete glasovati kao i vaši partneri iz HDZ-a? Pa ja se bojim da to neće doći u Sabor nikako. Siguran sam u to. I cijela ključ cijele priče da se hrvatska vojska ne smije koristiti u predsjedničkoj kampanji. Da se ne smije koristiti i da se podkusuriva sa hrvatskom vojskom koja treba biti prvo neovisna od svih političkih igara, kampanja ili bilo čega drugoga, a ako dođe to u Hrvatski sabor, kad budemo vidjeli prijedlog,
budite sigurni, ako je u pitanju 10-15 časnika, dočasnika koji trebaju otići u Njemačku, vrlo rado, glasat ćemo za, nemamo nikakav problem s tim, jer to nije isto kao što je bilo ono što je došlo u Saboru.